Bože, cijelog si me upoznao i znaš sve o meni. Znaš kad sjedim i kad ustanem, već iz daleka mislim i poznaješ. Vidiš kamo idem i gdje liježem, poznato ti je sve što činim. I prije nego što riječ izustim, ti, Bože, znaš što reći želim. Okružuješ me sa svih strana, na mene si ruku položio. Tvoje je znanje tako čudesno, preveliko je da bih ga razumio. Mogu li od tvog duha otići, iz tvoje prisutnosti pobjeći? Popnem li se u nebo, ondje si. Siđem li u svijet mrtvih, tamo si. Dignem li se na krilima jutra, s druge strane mora nastanim, i ondje bi me tvoja ruka vodila, desnica tvoja štitila. Da se sakrijem, mogao bih reći, neka me prekrije tama i svjetlo neka potamni. No za tebe tama nije mrak, noć tebi svijetli kao dan, tama i svjetlost tebi su isti. Tvoje su misli nedokučive, Bože, i golem je njihov zbroj. Više ih je no zrnaca pijeska, kad ih prebrojim, preostaješ ti.